Udruga S dola neba Kastavskega u suradnji s udrugom Kastavskim kulturnim letom šesti put organizirali su reviju avangardnih frizura i make-upa naziva S dola neba Kastavskega. Večerašnja tema je crno-bijeli svijet. Svake godine inače imamo drugu temu, ali evo danas kako je svijet i nažalost sve tumurno i žalostno, mi smo odlučili napraviti naslov crno-bijeli svijet. Pozornicom je prošetalo 24 modela s kreacijama, 4 frizerska i jednog kozmetičkog salona. Pripreme za reviju krenule su od ranog jutra. U 6.30, 15 do 7 već je bilo sve pripremljeno u gradskoj vijećnici gdje inače radimo. I šminka je trebala biti gotova do nekih 4, 4.30, bome je to potrajalo i malo duže. U frizurama nema čega nije bilo. Ima svega, od mrežica za žbuku, mrežica za vrt, od rogova, od ne znam, božica. Stvarno svakakvi materijali koji možemo koristimo inače za svakodnevne poslove, mi smo ih malo ukomponirali na svoj malo ekstra način. Neki su uspješno prošetali pistom unatoč neobičnoj kreaciji koja im je zadavala određene probleme. Jako zanimljivo, na desnu stranu ne vidim ništa, ali na muziku se sve ide, tako da nema problema. Imam rogove koji su avangardni i dosta su teški, ali za reviju sve se da intervjuje. Imali smo borbe cijelo vrijeme s tim jer je bilo jako teško učvrstiti, ali cure su sve to profesionalno odradile i izdržale cijelu reviju, tako da je super. Ovacije publike nisu izostale, a modeli su odrađenim bili zadovoljni. Meni je ovo bilo prvi put da sam model na ovoj reviji, bilo je stvarno super. Sve je išlo kako treba. Prezadovoljno, bilo je odlično, nikad bolje. Reviju je dodatno začinio i nastup glazbenice Avi, koja je električnom violinom pratila klasike house glazbe. Umjesto naplaćivanja ulaznica, organizatori su skupljali dobrotvorni prilog za udrugu Rijeka 21.